Pekinška Art Zona 78 će otvoriti kazalište kako bi ova umjetnička tvornica poznata širom svijeta mogla pružiti i dodatnu zabavu za posjetitelje noću. Prošle godine privučenje kineskom suvremenom umjetnosti koju nudi Art Zona 78 gotovo 2 milijuna turista posjetilo je ovaj prostor, također poznata kao umjetnička četvrt Dašenzi. Obzirom na brzo povećanje potoka posjetitelja ovdje je otvoreno mnoštvo restorana i kina. Organizatori 78 se nadaju da će novo dodatno kazalište produžiti vrijeme povratka posjetitelja, jer će sada nakon obraska galerija tijekom dana moći uživati u večernjim predstavama i nastupima. Organizatori su prilično sigurni u kazališnu budućnost ovog mjesta, jer su ljudi koji su zainteresirani za suvremenu umjetnost obično i ljubitelji kazališta.